Služba za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzla organizirala je danas savjetovanje o temi razvoj smještajnih turističkih kapaciteta na području Tuzle, koje je okupilo veliki broj građana koji su zainteresirani za registraciju i razvoj smještajnih turističkih kapaciteta u ovom gradu. Imajući u vidu razvoj turizma na području Tuzle, iako postoje reprezentativni smještajni kapaciteti poput hotela Tehnograd, Prezident i drugih, kao i raznih motela, potrebno je unaprijediti i širiti privatnu mrežu smještajnih kapaciteta. Uključivanje većeg broja građana u iznajmljivanje privatnih prostora prilika je i za nezaposlene osobe koje bi ovim putem mogle ostvariti određene prihode. Kada stavimo usporedbu Tuzlu kao veliki turistički potencijal i sve ono što ona nudi, a što je infrastrukturom uradilo posljednjih nekoliko godina i smještajne kapacitete, možemo da kažemo da nam nedostaje smještajnih kapaciteta. Potrebno nam je još dosta smještajnih kapaciteta kako bi naše turiste u narednim godinama mogli da ostavimo što je moguće duže u našem gradu. Današnje savjetovanje je organizirano s ciljem sagledavanja interesa građana po pitanju iznajmljivanja privatnih prostora, a jedan od ciljeva je sistemsko otklanjanje problema u ovoj oblasti. Uključivanje privatnih stambenih prostora u smještajne kapacitete na području grada Tuzla doprinijelo bi povećanju broja turista koji nisu u prilici plaćati hotelski smještaj. U području kantona imamo izvanredne smještajne kapacitete. Nažalost, smatraju se malo luksuznijim, znači od 3, 4, 5 zvjezdica. Nisu to smještajni kapaciteti predviđeni za srednji, neku populaciju koja upražnjava turistička kretanja na području kantona. I ono što nam je namjera jeste da pokušamo afirmirati u budućem periodu ove neke, da tako kažem, jeftinije smještajne kapacitete tipa hostela, soba za iznajmljivanje, kuća za odmor. Da bi se omogućilo uključivanje privatnih stambenih prostora u smještajne kapacitete na području Tuzlanskog kantona, potrebno je izmijeniti postojeće zakonske propise. Federalna zakonska regulativa ne daje mogućnost privatnim iznajmljivačima, jer je tretirano da smještajne objekte izdaju ljudi koji su u obrtu, znači osnovna djelatnost. E to je ono problem koji mi imamo ovdje i pokušat ćemo evo zajedno, znači sa lokalnog nivoa i sa nivoa kantona, da djelujemo na federalno ministarstvo koje je zakonodavac, evo ono ima u pripremi nova zakonska rješenja, da to malo ubrza i da naše primjedbe uvrsti u to kako bi ta zakonska regulativa mogla pratiti turistički razvoj na kantonu. Kako je danas istaknuto, u unapređenju i širenju smještajnih kapaciteta u Tuzli pristupit će se sistemski, a nosilac tih aktivnosti trebala bi biti turistička zajednica grada Tuzla, koja bi u narednom periodu trebala biti osnovana.